Poštovani prijatelji, dragi Velebitovci, Hrvatice i Hrvati, dobro vam večer u još jednoj emisiji podcasta Velebit. S nama je večeras uvaženi profesor, filozof, povremeni političar, intelektualac Pavo Barišić. Dobra večer, Pavo. Dobra večer i hvala lijepa na pozivu. Hvala vama što ste došli, jer to zapravo samo potvrđuje da ono što radimo vrijedi kad nam ozbiljni ljudi dolaze, a dolaze na manje više svi intelektualci kojih i nema toliko često u javnosti. Povod za ovaj razgovor, za poziv, iako smo se već od ranije dogovarali, zato je neposredan. Bili ste nazad nekoliko dana, 10 dana ako se ne varam, gost, predavač, sudionik jedne ozbiljne konferencije rasprave o obrazovanju u Europskom parlamentu. O čemu se tu radi? Na poziv austrijskog zastupnika u Europskom parlamentu, gospodina Lukasa Mandla, koji inače i predsjednik paneuropske radne skupine unutar Europskog parlamenta, organiziran je okrugli stol na temu obrazovanje u kontekstu digitalnog doba i sudjelovali smo zastupnica u Europskom parlamentu iz Engleske, iz Njemačke i profesorica Young sa sveučilišta u Strasburu i raspravljali smo o aktualnim temama obrazovanja i ja sam nastojao iznijeti nekoliko teza vezanih za potrebu cjelovitog obrazovanja, životnog obrazovanja i istaknuo sam osobito značenje i općenito te rasprave u kontekstu izgradnje sljedećeg 5-godišnjeg razdoblja strategije koja se do 2025. godine u okviru Europskog parlamenta, odnosno Europska komisija je jedan prijedlog i raspravu otvorila. Međutim, unutar 5 tema koje su predložili ima i o proračunu, i o euru, i o obrambenoj politici, međutim, obrazovanje uopće nema. I to je začudno i to je nešto što zapravo svakako bi trebalo nadoknaditi, jer obrazovanje nije sporedna tema, nego to je tema koja, ako ćemo u budućnosti govoriti, je temelj. Tako je i u Hrvatskoj, tako i u Europi, a pogotovo Europa koja se diči više stoljetnom tradicijom obrazovanja, koje je danas postalo planetarno prihvaćeno, treba svoju tradiciju ponuditi. To je bilo, dakle, neka vrst panela u okviru jedne skupine, dakle, zainteresirane Europskog parlamenta. Koliko, s obzirom da Europski parlament ima za sad još nekakvu vrstu savjetodavne funkcije kad Europska komisija, odnosno šefovi država i vlada u vijeću, donose odluke. Mislite li kakvi su efekti toga što ste pokušali, jeste li uspjeli zaintrigirati komisiju da u to razdoblje uvede obrazovanje kao tako? Svakako, Europski parlament nema samo savjetodavnu ulogu, nego sve značajniju zakonodavnu ulogu i ako hoćemo unutar demokratskih tijela odlučivanja unutar Europske unije, svakako Europski parlament igra najznačajniju ulogu od prošlog saziva, od prije 5 godina i bira se i predsjednik Europske komisije, odnosno Europska komisija u parlamentu i donose temeljne direktive, odnosno zakonodavstvo koje obvezuje sve države članice Europske unije. Tako da i ova rasprava svakako će utjecati na određene strateške pravce kojim će se obrazovanje u sljedećem razdoblju razvijati. Iako sam vas to mislio kasnije pitati, spomenuli ste tu paneuropsku, dakle tu jednu perspektivu. Vi ste, ne znam koliko je to široj javnosti poznato, s obzirom da vas i nema baš tako često u javnosti u Hrvatskoj, nakon što ste otišli s pozicije ministra, predsjednik paneuropske unije u Hrvatskoj. Šta zapravo ta paneuropska unija, ili to zapravo proizvod ovoga što ste napravili u Briselu, koliko ona može artikulirati određene, dakle, političke, misaone, filozofske, društvene, humanističke, dakle, pravce, koji i koliko ona relevantan utjecaj ima na zbivanja u Europi u ovom trenutku? Prvo da vas ispravim, predsjednik Hrvatske paneuropske unije je akademik Mislav Ježić. Ja sam bio do prije nego što sam postao ministar znanosti. Međutim, ja sam i dalje aktivan u paneuropskoj uniji, međunarodnoj paneuropskoj uniji, tamo sam glavni tajnik. Predsjednik je gospodin Alain Terrenoir iz Pariza, a ja sam, evo, imao tu čast biti izabran u predsjedništvo Međunarodne paneuropske unije i biti glavni tajnik, tako da jedan dobar dio ovoga, recimo tako, upravnog dijela
paneuropskog pokreta, najstarijeg pokreta za ujedinjenje Europe, se odvija upravo u Hrvatskoj. Ljudi ga često u Hrvatskoj personificiraju na određen način sa pokojnim Otom von Habsburgom ili tako. Je li on osnivač bio te paneuropske? On nije osnivač, ali je bio dugogodišnji predsjednik. On je bio predsjednik od 1973. do 2004. godine, dakle 31 godinu je bio predsjednik, drugi predsjednik. Utemeljitelj je, koji je njega predložio, za to s kojim je on dugo godina surađivao, je Richard Kudenhove Kalherki, koji je ta paneuropsku uniju osnovao, pokrenuo 1922. a registrirao službeno 1923. I već u tom prvom razdoblju, nakon Prvoga svjetskog rata, je odigrala vrlo značajnu ulogu. Sjedište je tada bilo u Beču, a kasnije onda premješteno u Francusku, odnosno u Švicarsku, gdje je na kraju je li završio dok je upravljao. Ali Otto von Habsburg je kao zastupnik u Europskom parlamentu i predsjednik Međunarodne paneuropske unije iznimno veliku ulogu odigrao u otvaranju drugog dijela Europe. Kako je Europa nakon Drugog svjetskog rata bila podijeljena, on je bio jedan od ključnih pokretača koji je utjecao na to da i drugo plućno krilo Europe, to jest srednja i istočna Europa, se pridruži, i on je to svakako zaslužan. Organizirao je veliki piknik u Šopronu kada je probijena željezna zavjesa, kada su iz Mađarske, odnosno iz istočne Njemačke, izbjeglice prešli na to, i to je bilo pucanje željezne zavjese. On je godinama na tome radio i on je jedan od glavnih organizatora. A mi smo imali sreću u Hrvatskoj da je taj čovjek bio u Europskom parlamentu u vrijeme otvaranja Hrvatske, i 1990. nakon prvih parlamentarnih izbora 1991. on je osnovao samostalnu Hrvatsku paneuropsku uniju kao dio Međunarodne paneuropske unije još u svibnju 1991. godine. Dakle, to je bilo prije nego što je Hrvatska bila i priznata i potvrđena. Tako je. Tako da je on time priznao međunarodni subjekt, i kroz to se moglo onda utjecati i na potporu Hrvatskoj i na međunarodno priznanje. I pokret, paneuropski pokret je svakako vrlo značajnu ulogu odigrao u međunarodnom priznanju, a i on osobno. A po svemu što ste mi rekli u pripremnim razgovorima, evo i sada u ovom dijelu, je li paneuropska unija, dakle, pa tako i Hrvatska, paneuropska unija zapravo utočište, odnosno stjecište samo vrhunski priznati intelektualaca, akademaca, dakle, ili je to nekakav širi spektar interesa, kakav tu pristup postoji? Svakako je tu članstvo je šire, međutim, uglavnom pozvani za sudjelovanje u tom paneuropskom pokretu su više manje intelektualci koji od početka, od osnivanja, kao što je bio Kudenhove Kalergi, su se okupljali, ali i ugledni državnici. Dakle, bio je dugogodišnji francuski predsjednik Aristide Briand i svi utemeljitelji Europe koji su kasnije nakon Drugog svjetskog rata pokretači, i Konrad Adenauer, Robert Schuman, Alcide de Gasperi, svi su potekli iz paneuropskog kruga, svi su bili članovi paneuropske unije, i upravo iz tog, recimo tako, idejnog miljeja je nastala i današnja Europska unija. A s obzirom da se u Hrvatskoj manje više sve gleda očima ljevica, desnica, antifa, ne antifa, dakle na određen način naši ili njihovi, u kojem okviru, dakle, gdje biste vi svrstali, dakle, samo djelovanje paneuropske unije? I zanima me, nećemo previše o tome, ali to su već stvari koje će zanimati, jer mislim da Hrvatska mainstream, barem pretežita javnost, ne zna, ne obraća previše pozornost na to, izuzev tu i tamo kad se nešto spektakularno dogodi. Dakle, u koji kontekst staviti u aktualnim raspravama, dakle, suverenizam, federalna Europa, identiteti nacija, nekakav nacionalni identitet, u koji kontekst tu staviti, dakle, manje više, može li se negdje svrstati to zalaganje, dakle,
aktualnih pripadnika te paneuropske unije, kako ona funkcionira? Teško je to sad današnjim podjelama svrstati to. Jedan pokret koji je od početka bio zapravo nadstranački i takav je i ostao. Paneuropski pokret je nestranačka organizacija i utemeljitelj Kudenhofe Kalergije sam nastojao različitog profila uključiti i državnike i intelektualce. Ali činjenica je da i kako u Francuskoj, tako u Austriji gdje je bilo, dugo godina je predsjednik bio prije drugog svjetskog rata, između, dok je još Austrija bila republika, Ignaz Zeipel, on je bio predsjednik Austrijske paneuropske unije. Konrad Adenauer i sada ne nabrajam dalje, su ljudi koji negdje svrstavamo onaj demokršćanski danas u Evropskoj pučke stranke milje. Međutim, ima predstavnika i naravno sindikata, lijeve ideje i tako dalje, svi oni koji su zainteresirani za ujedinjenje Evrope. Tako da bih ja to izmaknuo iz ovog nekakvog stranačkog ključa. Ali činjenica je ono što je jako važno, da panevropski pokret nastoji izgraditi evropsku zajednicu, odnosno Evropsku uniju, kao uniju posebnih naroda, zajednica s njihovim identitetima, ali uvažavajući tu činjenicu da su ti identiteti nastajali unutar više stoljetnog ili više tisućljetnog evropskog identiteta, koji od grčke mudrosti, filozofije, rimske pravne tradicije, kršćanstva osobito, je dakle jedan nešto što povezuje, što je zajedničko svim evropskim narodima. I pogotovo u današnje doba, u multipolarnom svijetu, takva Evropa ima svoju mjesto, svoju ulogu, i jako je važno da se evropski narodi i evropske države ujedine u jednu zajednicu, ne samo kao tržište, i to je važno, sa zajedničkim granicama, nego i sa zajedničkom kulturom. Postoje identitetske baš obilježja te evropske kulture zajedničke sa obrambenom politikom. Vidimo koliko je to jako značajno u ovom multipolarnom svijetu, pogotovo kada su se sada formirali i Amerika, koja s ovom administracijom želi staviti svoju ulogu na prvo mjesto, Kina, da ne govorimo, Indija, Rusija i tako dalje, koja je uvijek bila vele sila i ostala i danas. Svakako je značajno da i Evropa kao ujedinjena, kao jedna cjelina, nastoji u međunarodnoj politici zadržati svoj primat. Ima li, profesore, ovako čisto, dakle, sad dolazimo već na područje filozofije, dakle onoga što je vaše prvenstveno zanimanje i interes i motiv, ima li suvremena Evropa i njene, dakle, akademske elite, političke elite, nacionalne elite, snage da nađe ravnotežu između uspostavljanja, dakle, jedne dominacije velikih takozvanih naroda, koji realno imaju veći utjecaj na određena zbivanja sva, pa od znanosti, filozofije do tržišta na kraju krajeva koje smo sad spomenuli, uvažavajući i respektirajući malobrojne narode u koje spada i Hrvatska, dakle, i njihova dostignuća i njihov pečat, štambilj, bit, stvari koje oni doprinose Evropi. Ima li tu neki model, način, šta je to zapravo što bi moglo zadržati, dakle, autentičnost svih sudionika tih evropskih procesa, a s druge strane, dakle, zadržati tu jedinstvenu vrijednost koju imamo, ili to kršćanstvo, gdje se tu nalazimo trenutno? Svakako da i ovo što je do sad ostvareno je velika tečevina, s obzirom na to da je Europa doista kroz stoljeća, pogotovo prethodna stoljeća, bila i sukobljena, i danas je pogotovo u intelektualnim elitama razvijena svijest o potrebi tog ujedinjenja, i smatram da je ostvareno puno i da ima prostora za dalju nadogradnju, jer smatram da ovo što je do sada
otvorilo je prostor i za svim i mjesto svima. Ove što se ponekad prenaglašavaju, razlike između velikih i mali, pa sada Europa više brzina i tako dalje, pokazuje se zapravo neodrživim konceptima. Svi oni koji su nastojali dati veću ulogu ovim jačim ili većim državama, pokazalo se da takve ideje ne prolaze, odnosno da su se uspjeli nametnuti i svi oni koji male zemlje kao Luksemburg, koji je sada dalo predsjednika Europske komisije, i dakle nema malih država u Europi u tom smislu, a pogotovo Hrvatska je kao zemlja koja je posljednja ušla u Europsku uniju isto tako našla svoje mjesto gdje joj i pripada. A ono što je povezuje je između ostaloga, vi ste spomenuli kršćanstvo, ta pravna tradicija kojoj pripada, to je dio njezinog identiteta, i ja bih tu stavio i filozofiju koju mi u Hrvatskoj imamo 9 stoljeća, koja tvori sukus europskog identiteta. Ako mi dopustite, samo ću kratko kazati. Dakle, prvo veliko ime filozofa koje imamo na prostorima Hrvatskom potječe iz središnje Istre, školovan u vjerojatno benediktinskom samostanu u Istri, zove se Herman Dalmatin. Nakon toga se obrazovao i djelovao je veći dio u Chartru, u Parizu, u Španjolskoj, Toledu i tako dalje. Ali ono što je zanimljivo i što ostaje trajno obilježje ovog našeg prostora koji je od rimskog doba na razmeđu između istočnog i zapadnog tada rimskog carstva, a kasnije, jer znamo koja su sve carstva tu bila, on je zajedno sa svojim prijateljem Robertom Ketonom 4 godine 1130. godina su bili u Damasku, u Siriji, u arapskom svijetu, donio astronomske spise s arapskoga, prevodio prve, Abu Mashara, zatim Ptolomeja, razne, i Kuran, sudjelovao u prvom prijevodu Kurana na bilo koji evropski jezik, na latinski, i to je jedna od bitnih obilježja koji, dakle, od 12. stoljeća u razvoju naših filozofa, uvijek ćemo ih naći tako u susretima kultura. Herman Dalmatina tu ističem jer je paradigma upravo po tome. On se vraća nakon 4 godine putovanja po istočnom Mediteranu, po ovom dijelu Sirije, današnjeg Izraela i Palestine i tako dalje, i dolazi u Španjolsku, u Francusku, sudjeluje u tim pokretima koji su bili vezani za susrete istočne i zapadne kulture. I onda sad kad pogledate sve intelektualce, filozofe koji su hrvatski, i dalje imate najveća imena renesanse. Frane Petrić, Franciscus Patricius, jeli latinski, je isto tako 7 godina, njega podupire kad se školovao, biskup s Cipra, on je 7 godina u Cipru proveo. Puno toga od istočnih kultura, stare kaldejske i ne znam, egipatske mudrosti donosi, prenosi u europsku filozofiju. Jedna originalnost koja je dala, to je jedno od najvećih imena 16. stoljeća, odnosno 17. stoljeća. Danas kad pogledate svjetske povijesti filozofije koje ga nisu možda prepoznale u početku, danas ga stavljaju na prvo mjesto, jedno od najvećih imena. Ali zanimljivo je, ako se slažete, da u hrvatskoj javnom diskursu zapravo postoji nekakva percepcija da je filozof samo filozof i gotovo, dakle, znanstvenik samo znanstvenik i gotovo. I to promiču različite anacionalne, ja bih rekao, strukture. Vi ste upravo sad došli, ono što sam vas i želio pitati, dakle, prvo vas, kad vas pozivaju u Brisel, pozivaju i kao filozofa, ali kao hrvatskog filozofa. Da. Dakle, je li odvojiv taj dio identiteta i gdje je danas hrvatska filozofija? Je li se može govoriti o filozofiji u Hrvatskoj, a bez ovog hrvatska filozofija? Pa kako da mi smo danas
između ostaloga i određeni ovom, recimo tako, nacionalnom odrednicom, ali ona je možda dva stoljeća uopće prisutna u Evropskoj. Dakle, puno je više toga što nas povezuje, što nas čini dijelom šire evropske tradicije i u tom smislu je puno toga što nas povezuje. Ja sam namjerno spomenuo naše prve filozofe koji su ujedno dio i francuske, i španjolske, i italijanske baštine i zapravo zajedničke evropske kojoj pripadamo i danas. I ja bih upravo tu istaknuo ovo, prošle godine je bio veliki svjetski filozofski kongres u Pekingu, najveći do sada. Ti filozofski kongresi se kao i olimpijade ili olimpijske igre održavaju svaki 5 godina i sad je bio u Pekingu i dvostruko je veći od bilo koje koji je do sada organiziran. Prije toga 5 godina je bio u Ateni 2013. sad je bio u Pekingu. I tu smo imali prigode vidjeti što znači susret različitih kultura, gdje evropska kultura se pojavljuje kao jedinstvena cjelina koja je uzor mnogima, danas obzirom na prevlast ove zapadne znanosti i tehnike koja se nametnula, pa u tom sklopu i filozofije. Međutim, imali smo prigode vidjeti i izvrsne kineske filozofe. Prije svega bih spomenuo ime Tu Wei Minga, jednog od najvećih njihovih filozofa, koji je profesor sada i u Pekingu, ali bio je dugo godina u Harvardu, Princetonu i u Berkeleyu, gdje je ti filozofi nude ujedno i tradiciju kinesku, konfucijanske slike pogleda na čovjeka, na svijet, jednu antropokozmičnu ideju jednog novog humanizma, i to je ono što nama u Evropi isto je jedan misaoni poticaj i izazov. Kao što je, smatram, u, recimo, na vrhuncu skolastike u 13. stoljeću oživjela i preporodila se evropska filozofija u Parizu, talijanskim sveučilištima, Bolonji i tako dalje, Rimu, tako je i danas smo u susretu i u prigodi da se i evropska i zapadna misao oplemeni, oplodi u susretu s drugim kulturama. Kinesku sam ovdje spomenuo, ali imamo indijske velike tradicije i tako dalje. I mislim da je živimo u jednom dobu kada se to sve više, taj susret različitih misaonih kultura postaje poticajnim. Ja očekujem iz toga da se razvije jedna nova kultura. Je li to usput i borba za identitete, specifične, pojedinačne identitete? Zašto vas pitam? Zbog toga što znam, s povodom, dakle, bili ste, ako se ne varam, 10 godina na čelu Instituta za filozofiju. Mnogi će danas biti iznenađeni kad im kažete da postoji u Hrvatskoj institut za filozofiju, a vi ste mi u pripremi ovoga razgovora pričali zanimljivu, dakle, tu povijest tog nastanka tog instituta, pa bih htio da to kažete, dakle, našim gledateljima, a pogotovo s aspekta, dakle, te rasprave i fokusa na identitet nacija, identitet naroda, kroz filozofsku misao, organizaciju, dakle, strukturu, razumijevanje tih dodirnih točaka civilizacija i mislenosti. Dakle, Institut za filozofiju je utemeljen 1967. kao samostalni sveučilišni institut, tada s nekoliko istraživača. Međutim, odmah nakon toga 1968. organiziran je unutar Hrvatskog filozofskog društva jedan značajan simpozij, kasnije je Zlatko Posavac uredio i zbornik s tog simpozija o hrvatskoj filozofiji. I tada već kreću rasprave i taj institut na čelu s Vladimirom Filipovićem, koji je bio onda postao ravnatelj i vodio institut, je kao glavnu svoju zadaću postavio istraživanje hrvatske filozofske baštine. I to je, smatram, jedno od najvećih postignuća koje je kroz proteklih pola stoljeća ostvareno u institutu. Pokrenuto je izdanje velikih dijela
u prijevodu ili dvojezično, spomenuli smo već Franju Petrića, Ruđera Boškovića i Matiju Vlačića i Lirika, da ne spomenem sad, cijeli niz velikih imena koje Hrvatska ima. I ta istraživanja su doista ta jedna generacija koja sad neki od njih su već i preminuli, kao što je Franjo Zenko ili Jerka Šifler, da spomenem samo najveća imena, ali još uvijek djeluju Erna Banić-Pajnić, Mihajla Girardi-Karšulin, Zlatko Posavac i tako dalje. Dakle, ima još jedan cijeli niz istraživača koji sad i mlađe generacije. Međutim, ono što je sad zanimljivo, dakle, nakon 50 godina istraživanja, gdje je u središtu bilo i u ta vremena istraživanje identiteta kroz istraživanje filozofije, to polako odumire. Zapravo i u institutu odlaskom te generacije zamiru projekti, sada je upravo završen jedan veliki projekt koji je bio o hrvatskoj filozofiji znanosti od 12. do 20. stoljeća, nema više takvih istraživanja. To je nešto što smatram da za jednu kulturu kakva je Hrvatska, koja je dio europske, svjetske baštine u mnogim pogledima, je jako bitno da sačuva, obnovi, da nađe svoje mjesto, nađe način kako će potaknuti istraživanje te svoje baštine. Jer ne možete bez vlastitog identiteta, bez vlastite legitimacije, ne možete biti ni ravnopravni ni prepoznati. Ali ne možete ni ostati ni u uskim krugovima. Recimo, meni je ovo, dakle, s obzirom da me je zanimao ovaj priprema za ovaj razgovor, meni je, dakle, iskreno otkriće bilo način na koji je nastao taj institut i način na koji su se profilirale određene, dakle, ti pravci djelovanja za reafirmaciju hrvatskog nacionalnog identiteta. Izuzetno... Ali to su godine... Pogledajte, 1967. godina kada se dolazi deklaracija o položaju i nazivu hrvatskog jezika, u kojoj su svi intelektualci stali, uključujući i Krležu i mnoge velikane koji su sudjelovali u tome, Jonke, a i sada ne govorim, jeli velike imena koja su sudjelovala u tome, tako da je dio toga je i utemeljitelj instituta, odnosno ravnatelj Filipović, koji je onda unutar istraživanja baštine jugoslavenskih naroda našao načina da hrvatska baština bude što je istražena, i to mislim da je jedno od vrlo značajnih. Pogotovo u kontekstu sveopće političke jugoslavizacije, dakle, i anacionalizacije, dakle, sastavnica bivše Jugoslavije, koja je i danas aktualna u Hrvatskoj. Koliko je danas taj institut referentan i koliko se zapravo država u kontekstu formiranja nacionalnih politika oslanja na stečevine znanja, iskustva, pa i savjete instituta u kojem radite? E, to je sad jedna od tema koju moram kazati da je bolna. Kad pogledate velike narode, velike zemlje, onda ćete njihove velike imena znanstvenika, filozofa naći i u političkim savjetovanjima i odlukama od povjesničara, filozofa i tako dalje. Nažalost, imam dojam, kod nas nije dovoljno valorizirani istraživački potencijali. U istraživanju, sad ovdje smo kod filozofije, isto tako imate institut za migracije, imate institut za povijest umjetnosti i tako dalje, dakle, arheologiju, mislim da bi trebalo puno više se oslanjati, ako već imamo takve institucije, i na istraživački rad i ono vrijedno što ti ljudi skupljaju, istražuju, donose, jer mislim za jednu ozbiljnu zemlju koja ima svoju strategiju razvoja itekako je važno da se osloni na svoje intelektualne potencijale. Naravno, to pitam s obzirom da vi svi, dakle, čitav niz tih instituta, sveučilišnih centara, različitih, dakle, vrhunskih intelektualaca praktično, djelujete u okviru logistike i potencijala koje nudi hrvatska država. S obzirom da je hrvatski narod nazad, eto, 30 godina, dakle, reafirmirao, ponovo uspostavio, dakle, svoju državu, oživio svoju državnost kroz instituciju,
Ne bi li bilo logično, mi smo recimo jedan dio nas u novinarstvu, autora, smo razgovarali o tome i čak smo vidjeli 90. godine, 91. kad je formiran institut Ivo Pilar. Da bi to mogla biti jedna ideja, dakle ta državnička strateška vizija u kojoj će okupiti najbolje umove, dakle sa svih aspekata znanosti, filozofije, umjetnosti, koji će biti zapravo izvorište, neka vrsta, da ga kolokvijalno nazove hrvatskog Harvarda, dakle koji će nuditi, dakle, rješenja svim nacionalnim politikama, bez obzira lijeve ili desne orijentacije. To Hrvatskoj fali. Činjenica je da u ovom trenutku gotovo se avanturistički stvaraju, čini mi se, barem tako, ja to pratim kao kroničar, politike u čitavom nizu elemenata kada je Hrvatska u pitanju, počev od obrazovanja, kulture, športa, dakle, gospodarstva, financija, vode se polemike i gotovo se nikad niko ne upire prstom i kaže, pa čujte, iza ovog stoje profesor Barišić, ne znam, akademik Ježić, ovaj ili onaj, dakle, to su ljudi, umovi i ne samo hrvatski. Kako promijeniti tu jednu onaj stvar? Postoji li politička volja? Sudjelovali ste jedno vrijeme i u politici, dakle, do duše ne tako dugo, a imate i ta iskustva, imate i europska iskustva. Kako to promijeniti i dovesti Hrvatsku u poziciju da političari u Saboru, recimo, vas pitaju šta mi je činiti po određenom pitanju? Prije toga samo kad ste spomenuli institut Ivo Pilar. Dakle, na katu gdje ste bili kod mene u sobi u institutu, tu je nastao, kad sam ja bio ravnatelj Instituta za filozofiju, je prvo mjesto i prva adresa s koje je taj institut pokrenut. Mogu vam to kazati, jer je u to vrijeme ministar znanosti, tada tehnologije i informatike, bio dr. Ante Čović, koji je onda bio jedan od onih koji je pokrenuo upravo taj institut kao novi za istraživanje i sjajno se kroz ovih nekoliko desetljeća taj institut razvio. To je jedna od doista lijepih, uspješnih priča. Paralelno uz to osnovani su i hrvatski studiji, u čijem opet na istom toj instituciji je nastalo su i ti studiji. Bio sam zamjenik voditelja, opet kolega Čović je bio voditelj tog novog studija. Dakle, to su bili ti, recimo tako, nove institucije koje su trebale potaknuti jednu, recimo tako, i istraživanje i valoriziranje i ovih pitanja vezanih uz identitet. Sa snažnom identitetskom formom, tako bar i zvuče u svakom segmentu. Jesu, od samog imena do djelovanja programa, u tom pogledu su i ostvarili. Ja sam jako ponosan da se razvijaju u okviru sveučilišta i nadam se da će se i dalje institucionalno razvijati i hrvatski studij. Mislim da je to isto jedna od lijepih, uspješnih priča. Nazad dvije godine bila je velika, ili godinu, koliko je, bila je vrlo velika gužva oko jedne skupine, to pitam ciljano, s obzirom da se ta skupina tiče i nekakvog načina pokušaja osporavanja vas kao znanstvenika, kao filozofa, kao, dakle, onaj, dok ste bili ministar, ali to ćemo kasnije kroz formu. Dakle, kakva je sad situacija tamo? Je li taj udar na Hrvatske, tako su ga mnogi doživljavali izvan, dakle, sveučilišta, mi, da je to bio pokušaj udara i pokušaj anacionalizacije, dakle, tog pretvaranja hrvatskih studija u nekakve univerzalne, nekakve bezlične studije. Jesam li na dobrom tragu? Gdje se tu nalazi? Kakva je to bila priča? Dakle, takvih informacija i do mene su doprle, ali na sreću nisu ni realizirane, tako da ih je bolje dalje ne tematizirati. Ja promatram stvari pozitivno i optimističan sam i što se tiče daljeg razvoja hrvatskih studija. Ja doista s ponosom mogu kazati da je sadašnji rektor, gospodin Boras, je svjestan značenja te institucije, on je podupire, imao sam prigode i kao ministar podupirati, dakle, nakon dugo vremena na prve nova mjesta koja su ta institucija dobila, imao sam čast im odobriti i oni se dalje razvijaju i mislim da pokreću sada i novi studij demografije. Dakle, sve
najpozitivnije što se može kazati i nadam se da će se u tom pogledu i razvijati. Lijepo zvuči, to je pogotovo u kontekstu dakle aktualnih polemika u Hrvatskoj oko još uvijek potrage za tome tko smo to mi, odakle potječemo i kamo idemo, to je jako lijepo čuti. Međutim, kad ste spomenuli ministar, bili ste koliko, godinu i nešto dana? Manje od godinu. Manje od godinu dana ministar u vladi, 7 ili 8 mjeseci, Mosta, dakle, zajednička koalicijska vlada. I iskreno, ne sjećam se da sam ikada vidio, ja, i nije to samo moje mišljenje, toliko nevjerojatno jednu histeričnu kampanju, dakle, na vas prvo kao ministra, pa onda čak i kao znanstvenika. Ne shvatio mi je prvo te optužbe, ajde da to prvo onaj raspravimo, te optužbe za plagijat. Jedna od stvari koju sam ja ovako kao čisto razumski gledao, s obzirom da ne razumijem dobro tehnologiju znanosti, dakle metodološke te osnove u znanosti, niti pravila, način na koji se znanstveni radovi rade i pišu, pa vjerojatno po istoj metodologiji filozofski, ali u jednom trenutku uočio sam jedan detalj. Vas se pokušalo optužiti da ste prepisivali sami od sebe. Da. Meni je to samo po sebi nevjerojatan paradoks, ali jedna od osnovnih stvari, čemu odakle tako jedna haranga koja je bila, i to baš iz skupine tih, ja bih nazvao ljudi bliskih, dakle, političkoj platformi bivšeg i onome što je radio bivši ministar Željko Jovanović. Je li to samo bila politička, dakle, dreka, vika, da vam se spriječe neke ideje u obrazovanju, i otkud tolika histerična optuživanje vas za plagiranje, koje je vaše sveučilište kasnije glatko odbilo, dakle, onaj jednostavno skinulo s vas tu taj problem. Da, nekoliko ste stvari tu sad načeli, ja ću pokušati prvo ovo što se tiče resora. Uh-huh. Znanost i obrazovanje su, kao što sam kazao, i u europskoj politici, tako i u našoj nacionalnoj politici imaju jako veliko značenje. Kada sam nastupao na dužnost ministra, ja sam tada upravo ilustrirao to da kada je vlada, ova sadašnja vlada, ili koju sam i sam bio na početku, nastupila na dužnost, od svih tema najviše se o obrazovanju raspravljalo i svi su imali o tome kazati. Dakle, rasprava je trajala cijeli dan, ali sva ostala pitanja su bila znatno manje prisutna nego što je obrazovanje. Dakle, činjenica jest prvo da je taj resor ima veliko značenje, unatoč tome što mnogi misle da je, ne znam, obrana ili unutarnji poslovi ili gospodarstvo da su važni, ali obrazovanje je važno. Drugo, započela je reforma u kojoj je, spomenuli ste, i prethodna politička garnitura imala svoje određene zadaće, uloge, i htjeli su dalje nastaviti u tom smislu, tako da ono što se dogodilo i s mojim prethodnikom gospodinom Šustarom i što sam dalje nastojao zadržati jednu raspravu u širem smislu, je svakako na to imalo utjecaja. Međutim, što se tiče ovih prigovora, za mene osobno, mene nisu nikad pogađale, jer znam da ništa od toga ne stoji, i tako da je bilo manje važno. Međutim, na onoj prvoj raspravi, kada je vlada prije nego što je imenovana, je izrečeno u Saboru cijeli niz neistina o meni. O tome da sam, ne znam, smijenjen s mjesta ravnatelja instituta, što nije točno. Teza bilo koje su bile ono. Zatim da sam dobio kredit, nikad ni kredit nisam dobio ni od koga, nažalost. Volio bih da sam bio, nisam. I tako dalje, dakle. I usput je spomenuta i to da sam da je bila nekakva prijava za plagijat, nisu to ni znali drugi. Međutim, onda je tadašnji predsjednik Odbora za etiku u znanosti i visokom obrazovanju, gospodin Vlatko Silobrčić, to negdje registrirao, i onda on, kada su sve ostale ove neistine se pokazale neosnovanim i vrlo brzo su se u javnosti ili prokazale kao takvim, onda je on čuje za to, ali nije imao nikakve potvrde, i onda je tražio on javno,
To je sad zanimljivo. Ja, oprostite, to je, ja znam da je u javnosti bilo da su tražili da je to stara nekakva prijava 4-5 godina bila i dajte... Preko 5 godina. Nisu nikad reagirali. Tako je. I onda je on pozivao da mu pošalju tu prijavu koju bi on želio procesuirati. Su bili Pavel Gregorić, ta neka ekipa koja tako je to onaj... I onda je su mu naknadno poslali i onda je on počeo procesuirati nešto što je bilo davno već procesuirano, odbačeno, riješeno i tako dalje. Ostalo javnost dosta dobro zna. Međutim, ono što je zanimljivo sad promatrati, recimo gospodina Silobrčića. Dakle, sa velikim moralnim autoritetom prosuđuje i izjašnjava se o etičnosti u nečijim radovima, a s druge strane vi nećete nigdje naći o njegovom etičnom liku i ulozi u Imunološkom zavodu ono što je istražno povjerenstvo na čelu s gospodinom Sinčićem u Hrvatskom saboru istražilo. Kad vi pogledate cijeli niz onih prigovora ozbiljni koji su izrečeni na njegov račun, pitate se doista o kakvici moralna legitimacija, tako je, prosuđivati. Ali mene je uz akademika Silobrčića, za koga se manje više u javnosti nagađa, špekulira bar u kularima, mislim, tako da to ne mogu naravno ni potkrijepiti nikakvim dokumentima i to na kraju nije ni najvažnije. Da je on nekakav ovako guru te jedne skupine mlađih, dakle, filozofa, znanstvenika, Gregorić, ne znam, i ta ekipa, ovaj Zelenika, koji je bio zamjenik ministra Željka Jovanovića. Dakle, njega se uvijek doživljavalo kao nekoga ko zapravo iz sjene dirigira i upravlja cijelim tim projektima do najsloženijih, uključivo je dakle i reforme obrazovanja. Međutim, mene je jedan drugi čovjek u tome svemu silno iznenadio svojom tvrdokornošću i nevjerojatnom, dakle, da budem iskren, ono, baš začudnim inzistiranjem, Ivan Đikić. Dakle, poznati, svjetski poznati, dakle, biomedicinski znanstvenik koji je inzistirao i nakon, ako se ne varam, nakon što je vaše sveučilište u Augsburgu glatko odbilo, dakle, sve prigovore i reklo da apsolutno nema nikakve osnove prigovore na nekakvo plagiranje, on je i dalje nakon toga se javio u javnu hrvatskoj javnosti inzistirajući na tome da sveučilište nema pravo, nego da on ima pravo. Mislim, čemu je tu, kako je to moguće? Da, a ne bih komentirao puno njegove postupke, on je doista kroz nekoliko mjeseci vrlo intenzivno javnost u Hrvatskoj opterećivao s tim svojim određenim stavovima. Ono samo što bih primijetio usput, to je mene što je začudilo, to od jednog znanstvenika koji dolazi iz biomedicinskog područja, gdje je očito ima i određene svoje zasluge i svoje mjesto, na jedan put se našao pozvanim prosuđivati u jednom drugom području humanističkih znanosti, filozofije, i pritome upao u takve logičke pogreške, to su mu skrenuli pozornost ugledni znanstvenici iz prirodnih znanosti, gospodin doktor Branko Kozulić je doista u jednom otvorenom pismu pokazao kakvu je logičku pogrešku pritome napravio. Ali ono što, kad ste već spomenuli komentare i nakon toga što je sveučilište u Augsburgu donijelo sasvim jasno dva povjerenstva, sad možete misliti, jedno njemačko sveučilište koje je vrlo ozbiljno u svim stvarima radi je moralo tijekom godinu dana dva povjerenstva imenovati da to detaljno istraže i koji su to odbacili, jel? On je onda nešto izjavio što je mene jako začudilo, to je da je za njega to bilo novost, otkriće da postoji izvornik moje doktorske disertacije, da on to nije ni vidio. Dakle, to piše u njegovom očitovanju i ja sad ne mogu vjerovati, jer u knjizi koja je objavljena, koju je on prijavio, prva rečenica piše da je ovo nastalo kao proširena, preinačena inačica verzija doktorske disertacije. Dakle, i sad znanstvenik, sad zamislite kakav je znanstvenik koji
prijavljuje nešto što nije ni vidio. Nevjerovatno. O kakvoj se to onda ali odgovornosti još nešto, radi? Još nešto, dakle, neko se stavlja iznad značaja, dakle, autoritetom iznad jednog sveučilišta koje nije tek tako. Dakle, Augsburg je, koliko ja znam, jedno vrlo ugledno sveučilište koje je dalo svoj stav, očito na temelju objektivne procjene autoriteta koji su pozvani suditi o nekim stvarima, i on usprkos toga i nakon toga kaže ne, to ne stoji. Mislim, to je zašto to pitam? Nebitan je ovdje Ivan Đikić. Bitno je ti odjeci nakon toga u javnosti, dakle, postoji u Hrvatskoj, u mainstreamu je, dakle, i dalje jedan dio i novinara i medija, čak i političara inzistirao na tim stvarima, dakle, očito ne respektirajući elementarne, potpuno objektivne činjenice. Ovo dana, ajde, tu ću vas sad, ovo dana se u Hrvatskoj otvorila ponovo rasprava o tim takozvanim lažnim vijestima u javnosti. Vi kao filozof ste pozvani promišljati svijet. Dakle, na neki način raditi integraciju između svijesti i stvarnosti. I uvijek su filozofili, dakle, tumačili, davali, sintetizirali. Kamo vodi ovaj proces zapravo dirigirane, manipulativne informiranja javnosti u kojoj doslovce svak sve što kaže može proglasiti mišljenjem i na temelju toga onda pokušati utjecati na ljude koji će sutra odlučivati o političkim idejama, o razvoju nacije, pa na kraju krajeva sudbini tog instituta posredno u kojem radite i o čitavom nizu političkih ideja. Mislim, nismo predvidjeli bili ovakav tip pitanja, ali jednostavno ne mogu vas ne upitati to kao čovjeka koji ima evropsku reputaciju, ugled, status, koji jednostavno moramo ljudima reći, ljudi moji, kamo ovo mi idemo? Kako vi vidite razvoj tih događaja? Pa, dobro ste ovo formulirali, dakle, naša je zadaća pitati se što se zbiva s nama. Ja sam, dosta se bavim upravo pitanjem demokracije, demokratskog odlučivanja, raspravljanja i istine o kojoj se zapravo raspravlja i koja se traži u svakom društvu. Pojava koju ste sad opisali je jako dobro ju je izrazio kolega Ante Čović, sadašnji prorektor Sveučilišta u Zagrebu. On je to označio jednom kovanicom koju je sam skovao, destrolucija. Kovanica koja se sastoji iz dvije riječi, destrukcio latinski i volvere, odnosno okret, obrtanje, prevrat zapravo, ono što etimološki upućuje na blizinu s pojmom revolucija, destrukcija i revolucija. Napravo zanimljivost. Da, ali namjerno je tu usporedbu napravio s time da revolucija je prevratničko djelovanje, programsko, ali s određenim ciljevima za koje se javno deklarira i traži onda potpora. I, međutim, destroluciju je opisao kao ono djelovanje koje ima prikrivene ciljeve, koje vi ne vidite, da on izaziva patos hinjeni, kao da se radi o nečemu, ali je zapravo destruktivno djelovanje. E sad, na što se ta sustavna destrukcija odnosi? U hrvatskom kontekstu se ta destrukcija odnosi na poništavanje, razaranje onih ustanova, autoriteta i vrijednosti koje imaju značenje za nacionalni kulturni identitet. Mm-hmm. I tu je zapravo vidljivo zašto je onda i resor u kojemu se radi o takvim temama kao što su znanost i obrazovanje upravo bio na udaru. Ali ja razumijem kad se tom destrolucijom, to je, moram priznat, dobar izraz, ja za taj izraz ovako pežorativno koristim izraz antifa u Hrvatskoj, iako ste mi u jednom razgovoru rekli da je ovo bolji izraz i moram priznat da ovo me zagolicalo i moguće da ću ga u svojim kolumnama koristiti, ali ovako. Ja razumijem, dakle, novinare
koji su pogotovo na komercijalnom tržištu prinuđeni vrlo često zbog različitih interesa, umreženosti u različite strukture, podstrukture, komercijalnog, političkog, pa čak i obavještajnog značaja, dakle, od toga žive i prisiljeni su zbog deregulacije sustava ili preregulacije sustava, prisiljeni su tražiti, dakle, taj prostor u toj destrolucija, da, u tom destrolucionizmu. Međutim, kad se znanstvenici kao Ivan Đikić, opet to mi ne ide u glavu, dakle, on, kad se jedan Vlatko Silobrčić, dakle, kopa, ponovo dajte mi s 5 godina, kad jedan mladi filozof Pavel Gregorić, kad jedan Saša Zelenika, koji je isto tako znanstvenik, ali je utjecao značajno na određene raspone u tih stvari, pa da ne govorim, dakle, cijele te skupine, kako to poruku šalje zapravo hrvatskom narodu, hrvatskim novinarima, hrvatskoj društvu, jer vas stavljati na raspelo u tim svim stvarima, iskreno, uz sve što se može vama prigovoriti na ovaj ili onaj način, u filozofiji vjerojatno se mnogi ne slažu s vašim stajalištima, ali ne može vam se nikako naći da ste nekakva incidentna osoba, da ste, ne znam, na neki način bilo koga pokrenuli u pravcu, dakle, jer ne mogu se oteti tom pitanju kako ljudi kao Đikić u svjetskim razmjerama, ugledni, poznati znanstvenici, zapravo upadaju u tu šemu i na taj način djeluju kroz hrvatske medije. Teško mi je odgovoriti konkretno koji su motivi bili potaknuli gospodina Đikića, ali ono što je, kad ste spomenuli druga tri imena, asocijacija koja ih povezuje, gospodina Silobrčića, Zeleniku i Gregorića, to je, oni su prije nekih 13 godina osnovali forum za etičnost u znanosti i visokom obrazovanju i cjelokupno djelovanje tog foruma je bilo kroz nekoliko godina, između ostaloga njih trojica su bili u upravljanju, usmjerena i na određene u znanosti izazivanje određenih sukoba i difamiranje određenih ljudi. Ja nerado zadržavam se samo na sebi. Uzeo bih, recimo, Draže mi je još primjer kolege s kojim sam surađivao, koji prolazi danas, nakon što je i akademik Mislav Ježić doživio na Filozofskom fakultetu, danas na Filozofskom fakultetu, tako ga je sam označio, svojevrsni mobbing je doživio nakon 42 godine što je bio zaposlen na tom fakultetu, gospodin Ante Čović. To je čovjek koji je 35 godina bio glavni, kroz 35 godina od kako je postao glavni urednik časopisa filozofskog istraživanja, Sintezis filozofika, Biblioteke filozofskog istraživanja, zaslužan za pokretanje ključnih i časopisa, i biblioteka, i institucija. Spomenuo sam već njegovu ulogu i u osnivanju instituta Pilar, kad je on bio ministar, odnosno nakon toga. Kad je Hrvatske studije, smo već spomenuli, i tako dalje. I onda, nedavno, upravo je netko se sjetio da prije 15 godina ili ne znam koliko, je možda objavio u nekom radu koji inače je objavljen i u prijevodu na bugarski, na druge jezike, na njemački i tako dalje, je možda objavljen u časopisu u kom je on bio glavni urednik. A on je glavni urednik od tih 35 godina, mislim preko 20 godina, najznačajnijeg časopisa. Sredina koja ima takve ljude koji pokreću, i on je na kraju, ovo što je najznačajnije, centar za integrativnu bioetiku kao jedan centar izvrsnosti, pokrenuo u bioetici, napravio najveća u ovom dijelu Europe istraživanja i sad ga na istom tom filozofskom fakultetu probali i odbacili. Bila je nazad godinu dana, baš tragom toga što govorite, bila je polemika u javnosti, interesi, zgražanje, da jedan akademik Ježić, recimo, nije mogao nastaviti rad, odnosno dobiti status emeritusa, jer to tako se to zove, da je filozofski fakultet donio odluku, jednostavno jedva su čekali da ga isključe iz nastavnog procesa. Kako je moguće, što se to događa usprkos, dakle, neslaganjima? Ja razumijem da tu postoji čitav niz interesa, pa i politički, ovakvi, onakvi, ali kako je moguće, pa vi ste rekli da je akademik Ježić jedan od najvećih živući, dakle, kako se to kaže, hindusologa, ili tako?
indologa. Indologa, da, dakle, indologa i, da. Dakle, živućih kojima se klanja cijeli svijet, gdje čitav niz, dakle, eto, ta grupa ljudi u koju vi definitivno spadate, kao mlađi čovjek, naravno, u toj strukturi, jednostavno, svugdje je dobro došla, rado vas se sluša, poziva, najuglednije međunarodne skupove, a na Filozofskom fakultetu, koji bi trebao biti zapravo vertikala hrvatske društvene humanističke znanosti, i onaj, nemaju mjesta. Kako to tumačite? Evo, to je jedan primjer koji mogu vam ilustrirati. Dakle, spomenuli ste akademika Ježića, ali sad se dogodilo prije tri dana, i Mirjana Sanader, vrhunski arheolog, akademik Krešimir Nemec, isto jedno od velikih imena u istraživanju hrvatske književnosti, povijesti književnosti, zatim Drago Roksandić i tako dalje, cijeli niz velikih imena je isto tako umirovljeno. Gdje se začelo to? Mi smo imali dosta dobru u zakonodavnu uređenu tu način na koji se moglo produljiti djelovanje nakon 65. Mm-hmm. godine do 70. godine znanstvenicima na visokim učilištima. Međutim, kada je ministar postao gospodin Jovanović, mm-hmm. zamjenik njegov je Zelenika, oni su doveli uredbu u kojoj se to onemogućilo i gdje se potiče za dobivanje novih koeficijenata da morate isprazniti mjesta. I tako se otvorio jedan darvinistički princip u kojemu sada mlađi ljudi, što je prirodno, da bi napredovali, moraju osloboditi, odnosno moraju potjerati sa svojih ustanova. Ali time se izravno udara u sami temelj svake znanosti, u izvrsnost. Upravo to. I imate paradoks s druge strane. U društvu tražite promjenu na evropskoj razini, mnoge zemlje u našem susjedstvu, a tako i u Hrvatskoj, produljenje za fizičke radnike do 67 godina ili ne znam tako dalje, a potjerat ćete znanstvenike koji mogu i u cijelom svijetu djeluju, u Americi djeluju doživotno, u njihovom još potencijalu stvaralačkom, mnogi od njih koji bi dalje željeli nastaviti djelovati i koji bi mogli davati. Tako da smatram, ja sam sa promjenama zakona kao ministar već bio pripremio taj dio, vodili su tada pomoćnik gospodin Sokol i Frane Staničić povjerenstvo za promjenu zakona, gdje smo mislili to urediti i vratiti na način da se može ustanovama odobriti produljenje takvima bez negativnog efekta na napredovanje ostalih. Međutim, nažalost, to je nakon što sam otišao maknuti iz dnevnog reda. Mnogi se slažu da i to je na neki način tragom zadnjih 20 godina i vidljivo u Hrvatskoj javnosti, da je manje više sve bitnije, čini mi se, barem po senzibilitetu političkih stranaka, naročito uzmite u kampanjama, ako tu i tamo isključimo određene priče kao što je bila ova reforma obrazovanja, pa je to bio jednom trenutku na vrhuncu sukoba, gdje se i mitingaškim, dakle, sredstvima pokušavalo nametnuti svoju nekakvu političku paradigmu pod pričom politika van iz obrazovanja. Mislim, obrazovanje je prvorazredna politička tema svakog naroda i države. Međutim, ja nemam dojam da u velikim strankama postoji odgovarajući senzibilitet tome da je obrazovanje zapravo strateški apsolutno najvažnija grana u jednom društvu. Naime, meni se čini, evo, da je se HDZ olako, sad neću ulaziti u razloge, olako odrekao, dakle, pozicije ministra, dakle, vas u tom slučaju koji se personalno bili ministar, da se nekako najlakše trguje tim mjestima kad se stvaraju savezi, koalicije, da je puno lakše, da se puno veći interes vlada u tim političkim nomenklaturama zato da se zadrži ministarstvo policije, ministarstvo obrane, ministarstvo financija. Trebalo bi biti drugačije, s obzirom da Hrvatska kao država koja se reorganizirala i utemeljila se ponovo, nazad 30 godina, praktično 28 godina, koja traži svoj identitet, svoj pravac. Zar ne bi bilo logično da je upravo obrazovanje krucijalni interes zapravo svake vlasti? Ja imam, ispričavam se još, ovo je dosta sad pitanja, ali imam dojam da
ova ljevica takozvana u Hrvatskoj puno bolje razumije značaj tog obrazovanja i puno se više i ogorčenije bori da zadrži pozicije nego uvjetno rečeno desnica. Dobro, ja se ne bih složio posve sa ovom ocjenom, pogotovo s obzirom da znam kontekst i znam detalje kako su zbivali. Dakle, predsjednik vlade je doista i u ovom konkretnom slučaju kada je bio dogovor novi koalicijski sporazum s pravom, učinio je sve nastojeći sačuvati ovaj resor. Rezultat, nažalost, vidjeli smo, ali je sačuvao i, mislim, to mogu, jako mi je drago, i osobno me je želio zadržati u vladi, tako da je, i to je već bilo dogovoreno, ali ja nisam to na kraju prihvatio. Ali ni u stranci ovo ocjena da stranke nisu svjesne. Mi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici smo itekako svjesni značenja toga i naš odbor za obrazovanje i znanost, na čelu je gospodin Tomislav Sokol, i okupili smo se cijeli niz, dakle, ne samo nas koji smo u stranci, nego i vanjskih suradnika kao što su akademkinja Žic Fuchs, Dijana Vican i tako dalje, dakle, oni koji nisu članovi stranke, ali su dio toga, recimo, našeg odbora koji raspravlja između ostaloga i u politici, u obrazovanju i reformi i tako dalje. Ali ono s čim se mogu složiti s vama, to je da ljevica itekako je svjesna značenja obrazovanja i da nastoji gdje god je u prigodi doći do utjecaja na područje kulture i obrazovanja. I tako je to bilo, primjere na koji mi sad potičete je jedan De Gaulle koji se zna kako je bio orijentacije, je opet uvijek dao kad je kultura u pitanju ili obrazovanje krajnje lijevim ministrima taj resor. Zašto je to u evropskim okvirima tako? To je jedno pitanje za razmišljanje. Mnogi to povezuju upravo to što govorite, taj pravac u Evropi vrlo prisutan, dakle, kao nekako nasljeđe 68-maške, dakle, filozofije, ali onda i sa ovim, dakle, frankfurtskom takozvanom filozofskom školom, koja, ne znam, sad neću ulaziti u to, ali ja iskreno govoreći onoliko koliko sam znao, nikad nisam ni smatrao klasičnom, dakle, nekakvom vrstom filozofije. Ali o tom potom, dakle, nisam tu pozvan na svom terenu, jer to je više bilo nekako na tragu one marksističke filozofije, nije bitno tumačiti svijet nego ga mijenjati. Da. Imam osjećaj da je ljevica se zapravo uvalila u taj pravac kontrole nad javnim, dakle, identitetskim resursima, smatrajući da kao kroz firmu različitosti, afirmacija ti nekakvih manjinskih interesa i svega ostaloga, i zašto većinski, kako zapravo uspostaviti tu ravnotežu danas? Tu je jedna vrlo osjetljiva tema koja se događa, upravo vidjeli ste i u zapadnoj Europi ili recimo srednjoj Europi koja nije bila u totalitarnim sustavima, je od 68. je ulazak u institucije preko sveučilišta, ali onda i u državne institucije, upravo ljudi koji su skloni ovim lijevim idejama. Tako da se dogodilo i događa, i tu se otvara veliki prostor sada i za populizam, gdje se, naravno, ima i negativni pojava, međutim ima i stvari u kojima se ne razumiju u određenim intelektualnim krugovima, elitama, što se zbiva, zašto ljudi određene stvari ne prihvaćaju. Ja smatram da je tu jako bitno i kroz obrazovanje i reformu obrazovanja u društvu uspostaviti jedan pluralni kontekst u kojemu će se deliberacija otvoriti. I činjenica jest da su lijevi krugovi se pokazali isključivijima u ideološkim stvarima. I mi smo i u Hrvatskoj suočeni s time. Ja sam stalno i reformu kad sam poticao uključujući, i doista sam ponosan na to da sam imao prigodu i potaknuti tako vrsne stručnjake kao što je sadašnja predsjednica rektorskog zbora
Hrvatske Dijana Vican na čelo posebnog stručnog povjerenstva i za reformu i cijeli niz ljudi koji su u tome trebali sudjelovati, otvarajući prostor i za druge i u tom posebnom stručnom povjerenstvu. Ali kad ste spomenuli, evo samo koliko je ta bitka za taj resor obrazovanja prisutna. Ja sticajem okolnosti znam da je Dijana Vican bila, sadašnja rektorica, dakle, Zadarskog sveučilišta, bila na čelu grupe stručnjaka koja je u vladi Sanadera pa Jadranke Kosor kasnije pripremala zapravo jednu cjelovitu uistinu reformu obrazovanja na jedan fin, stručan, tih način, bez javne parade, bez javnih mitinga, bez ičega, i da je uspjela, koliko sam informiran, okupiti oko sebe ljude različite provinijencije. I da je to napravljen jedan izuzetno složen, dobar, nepodijeljen ocijenjen, dakle, kao vrhunski projekt, i da je to 11. godine naprosto bačeno iz igre. Kako je to moguće da se jedna skupina takvih umova, ljudi, dakle, uistinu uvaženi, priznati na različitim područjima, pogotovo pedagogije, a to pitam zbog toga što sam nedavno čitao intervju profesorice Vican, koja upozorava da reforma mora imati poseban senzibilitet i počivati zapravo na afirmaciji učiteljstva, dakle, učitelja, odnosno nastavnika, kao nositelja svega toga. Gdje nestanu ti ljudi? Kako je to moguće da se to onaj... Pa dobro, činjenica nije ona nestala, ona dalje radi kao rektorica sveučilišta. Međutim, o čemu ste govorili, ona je 2010. godine, tada kao državna tajnica u Ministarstvu znanosti, obrazovanja i sporta, je izradila, odnosno ona je bila na čelu tog povjerenstva koje je izradilo nacionalni okvirni kurikul, i to je jedan od prekrasnih dokumenata. Ja sam, poznajući njezin rad i ono što je učinila da se utemelji nacionalne centar za vrednovanje obrazovanja, i puno toga što je na stručnom planu napravila i usavršavajući se i kasnije radeći u državnoj službi, mislim da je velika šteta kada se ti takvi vrijedni ljudi potiskuju iz... To pitam, tko bi se razuman odrekao, dakle, takvih osoba? Ja, kada sam došao u prigodu artikulirati reformu, nisam se odricao ni ljudi koji su vodili Zavod za školstvo, kao što je bio gospodin Milat, premda znamo kakve on orijentacije, ali čovjek koji je vrhunski stručnjak u području pedagogije, ni bivšeg zamjenika, odnosno potpredsjednika vlade, državni tajnik, zajedno smo bili u ministarstvu, gospodina Uzelca i tako dalje, ljude koji su i drugačiji idejni orijentacije, jer smatram da obrazovanje je područje u kojima se u društvu mora razviti jedan široki pristup, i zato mi je uvijek žao kada vidim da se odvijaju određeni procesi potiskujući takve ljudi. Zato mi je jako žao da je... Koji su isključivi tako, koji zapravo simboliziraju. Sad zanimljava jedna stvar ovako. Puno puta sam sa kolegama, novinarima, autorima, dakle, u medijima razgovarao o tome, uz, dakle, uvažavanje to da je u političkim borbama normalno na neki način napadat ministra ako si u opoziciji, ali ta jedna histerična dreka protiv vas, koja je u medijima naročito dominirala, mene, jer nisam nalazio nigdje, dakle, realno uporište, uz to, ok, ajde, ministar, dobro, to ima nekakve veze, politika se podrazumijeva s time, međutim, onda, kopkajući malo po vašoj, dakle, biografiji, po vašim predmetima, vašeg interesa, dođem do toga da ste jako puno pozornosti posvetili, dakle, uz naglaske već ranije na značaj hrvatske filozofije, dakle, dijelu i dijelu zapravo Ante Starčevića, filozofija prava Ante Starčevića, otkud motivacija? Ja sam stekao, imao sam dojam, znajući za političku obojenost radišti sukoba u Hrvatskoj, da je možda i to bila crvena krpa zapravo, onaj, koja je možda potakla određene strukture koje su pogotovo nacionalne, dakle, da budete i meta u tim svojim histeričkim udarima. Dobro, možda, ali ne bih to izravno povezivao.
Premda ja mogu reći da sam jako ponosan na to što sam kroz nekoliko svojih istraživanja i kroz knjigu i kroz izdanje njegovih sabranih dijela, odnosno izabranih dijela, a pokrenuo sam bio i izdavanje sabranih njegovih dijela, malo pridonio ozbiljnijem pristupu i istraživanju tom. Jer u Hrvatskoj je ovo što ste sad primijetili vezano za naš identitet, ono što je Antun Gustav Matoš konstatirao prije više od 100 godina, 2011. godine, kad je Kerubin Šegbić objavio biografiju Starčevićevu, i danas činjenica to da mi svoje znamenite ljude ne poznajemo dovoljno. To je prekrasno Matoš izrazio, on imao veliki, prekrasan i snažan izričaj kad kaže da se onda u Hrvatskoj, to je 1911. godina, kod nas događa to da inteligenti, to je njegov izraz, perući si familijarno zube s, i onda počinje, Marksom, Havličekom, Herzenom, Masarikom, a onda familijarno zboreći o Bismarku, Kierkegoru i Castellaru, nemaju pojma o našim znamenitim velikim ljudima. I tako se dogodilo, kaže Matoš, da je onda cijela jedna legija naprednih žutokljunaca grdila starog Antu Starčevića, a da ga nije čitala, a zato ga je grdila. On koji je čitao i svi koji su čitali, a u 19. stoljeću se čitalo, čitalo se i u 20. stoljeću. I Matoš koji ga naziva klasikom, koji nije za životopise običnih političara, nego za Plutarha, isto tako i Krleža, koji nikoga u Hrvatskoj, recimo tako, intelektualnoj krugovima ne ističe posebno. Tako je, on je bio vrlo oštar u ocjenama, kritičan. Međutim, jedino za Starčevića govori da je to naša najlucidnija glava, najoštroumnija, pero najoštrije, koje piše o i desetljećima, opisuje na najbolji način našu stvarnost. I onda imate prekrasne izraze kojima Krleža to veliča. I to je nešto što je i mene potaknulo, istražujući, onda sam otkrio, samo da poantiram s time, otkrio da to je jedno od najoriginalnijih postignuća koje imamo, ne samo u političkoj našoj povijesti, nego čovjeka koji je promišljao o pojavama, o pojavama baš na jedan duboki način, reflektirajući što se zbiva s ljudima koji i našom stvarnošću, koja je najčešće bila između Beča, Pešte, Beograda i tako dalje, on je znao vrlo jasno definirati koji su pravci. Ali da slušajući vas sad kako govorite, dakle, i navodite, parafrazirajući na određen način Krležu, Matoša, dakle, ne mogu se iskreno i ne zasmijati kad vidim, recimo, i kad se posebno naglasak to da Starčević sude oni koji ga nisu čitali. Neshvatljivo je koliko se Starčević od 90. godine, ponovo Otac domovine, ne znam, bla, bla, u tom pravaškom spektru, gdje manje više iskreno, uz dužno poštovanje, dakle, potrebe, volje i želje, dakle, da se nametne nekakav, pa čak i simbolički nekakav ovako fenomen u suvremenoj hrvatskoj identifikaciji, gdje se gotovo veze nemaju ljudi ni o čemu. Recimo, volio bi vidjeti sad jednog autentičnog pravaša koji naginje tom nekakvoj, ne znam, tvrdolinijaškoj nekakvoj formi prava, s druge strane da čuje šta Krleža mislio. Ja sumnjam da bi on sada, da tu ne bi bilo zbunjenosti onaj. Nije, naša hrvatska povijest nije tako, kako bi rekao, podijeljena isključiva. Mi bi se začudili kad bi vidjeli Starčević uvijek kad govori i njemu pljeskaju, kažu, na ljevici.
Sjedio na ljevicu, on je bio tvrda ljevica u to vrijeme. To danas je sasvim drugačije izgleda i tako dalje. Ali bez obzira na sve to, ja smatram da onda i on kad je kritizirao i kad je jednog Mažuranića kritizirao ili Strossmayera, ali to je uvijek vezano za stvari, za ono što su oni govorili, što se politički zastupalo, uvijek polazeći od općeg dobra, od narodnog dobra. Međutim, ovo, kad ste rekli, dakle, stvarnost koju smo imali početkom 20. stoljeća, na koju ukazuje Matoš, je nažalost i danas i takva. Sad kad bi vam spomenuo činjenicu da Ante Starčević je, po mojem mišljenju, uz Mažuranića jedan od najzaslužnijih da mi imamo danas samostalnu i slobodnu Hrvatsku državu. Za razvoj političke misli. Tako je. Oni su položili temelje. Na svoj način Mažuranić, radio sam usporedbu to, na svoj način da, Starčević. Da, čitao sam tako je. Taj vaš ogled, onaj... E sada... Narod koji ima sve učilišta svoja, na kojima nemate nigdje posebno kolegija posvećeno dijelu Ante Starčevića. U istinu nema. Nema. Jedino što je bilo, dakle, je semestralni, naglasiti. Ima ga naravno unutar povijesti 19. stoljeća i tako dalje. Ali jedini prvi kolegi je 1993. i ja sam ga držao do 2000. na Hrvatskim studijima 7 godina i jedan semestralni kolegij je bio posvećen samo Anti Starčeviću. Drugi je bio Stjepanu Radiću, profesor Cipek je držao, treći je bio i Krleži je bio jedan posvećen, dakle, znamenitim hrvatskim misliteljima. Upravo je to zadaća ovakvih istraživanja i naših, recimo tako, onoga što bismo dužni proučavajući svoju baštinu. Jer kako vi možete danas govoriti o strategiji, o budućnosti i tako dalje, a ne znate odakle polazite i što nam se zbivalo i kroz što smo prolazili. Upravo to, vi koliko ste uspjeli pratiti ovo što mi radimo na projektu Velebit općenito, na platformi, dakle, webu i podcastu, stalno postavljamo pitanja i zovemo pametne ljude da nam kažu, da pošaljemo poruku narodu. Kako ćeš znat kamo ideš ako ne znaš tko si, što si, odakle potječeš i što te obilježava? Kako? Meni je ta priča o budućnosti, a bez, dakle, uporišta u ovome što vi govorite, u toj jednoj nevjerojatnoj silovitoj stečevini, baštini, potpuno nemoguća. Može li, mi smo i razgovarajući o tome, oko tih potraga sada, a ostaćemo na pitanju i na ovom pitanju, može li se definirati hrvatska pa i europska budućnost, a zanemarivati, recimo, pismo vjerojatno vaših poznatih kolega, ja sumnjam da niste s njima u poticaju, 10-12 vrhunskih europskih filozofa, od nazad godinu i pol dana takozvana Pariška povelja. Zašto se šuti o tome? Ponovo se vraćam na područje koje mene zanima posebno, dakle, u kojem i sam sudjelujem, taj takozvani medijski diskurs. Zašto se šuti o tim stvarima? Zašto se ne zna, recimo, ovo o načinu osnivanja instituta kojim ste rukovodili? Zašto se ne zna ozbiljnije u javnosti, recimo, o odnosu Krleže prema Starčeviću? Zašto se ne zna, na primjer, da nema specifičnog kolegija koji ste sad rekli? Zašto su ovo ekskluzivitete koje možemo samo u podcastu Velebitu reći i čuti? Prvo što se tiče Pariške deklaracije, to je svakako jedna zanimljiva rasprava koju su potaknuli intelektualci, prije svega iz Francuske, ali onda tu su i intelektualci iz Njemačke i iz još nekoliko zemalja koje su su Poljske, koji su se pridružili toj raspravi. Činjenica je da ta deklaracija nije naišla na širi odjek ni u Europi. Naravno, ima određeni stvari u kojima se može raspravljati, ne moramo se ni složiti sa svima. Međutim, ono što je dobro u tome je što je potaknula rasprave, što je to istinska Europa, koje su to istinske vrednote europske o kojima treba raspravljati, kako možemo mi govoriti o strategiji, ako ne znamo što je temelj na kojemu ćemo zasnivati tu strategiju. I mislim da ta rasprava je nedovoljna i u europskim razmjerima.
Ono što sam i sam imao prigode vidjeti u evropskim institucijama, evropskim tijelima, uglavnom se birokratski rade akcijski planovi i tako dalje, premalo se raspravlja o ovim pravim idejnim pitanjima koje narod razumije. Zato ima i velikih nerazumijevanja i u pa i sukoba, potpore, dakle, tako da. Je, i u pojedinih naroda. Tako da, ali kod nas mogu, ono što sam primijetio, spomenuti da je gospodin, mislim, Trpimir Vedriš je nešto o tome pisao, dakle, nešto je ipak prisutno, da ne budemo posve nepravedni tome, ali mislim da svakako je rasprava na tu temu neophodna i u sklopu današnjih reformskih pokušaja Europske unije mislim da će ta rasprava se otvoriti snažnije. S obzirom da je to tema, dakle, mi smo, prirodno je da narodi stalno kroz povijest, dakle, povijest je potraga stalno za nečim novim identitetom, odgovorima na postavljena pitanja, recimo da je vas nekolicina, barem iz filozofije, dakle, iz čitavog niza to takozvanih humanističkih, društvenih znanosti, u Hrvatskoj televiziji, u seriji emisija, specijalizirana emisija otvorila to pitanje kao jedan od elemenata. Dakle, ali, da spominjem samo, ali činjenica je da o tome se ne raspravlja toliko, mi u paneuropskim krugovima o tome raspravljamo. Međutim, kad ste kazali, kad je bio referendum o pristupanju Hrvatske Europskoj uniji, mi koji se time bavimo 20 i nešto godina i djelujemo i aktivno, nismo nigdje bili pozvani, nego su pozivani javno govoriti oni koji su govorili protiv toga. I onda vi imate osjećaj da je to nešto što je negativno i tako dalje. Međutim, ulazak Hrvatske, Republike Hrvatske u Europsku uniju u tom posljednjem valu je nešto od najznačajnije što nam se dogodilo i ja bih volio da mi u Hrvatskoj aktivno sudjelujemo u tome i kreiranju budućnosti Europske unije. Da imamo svoj snažan stav o čitavom nizu tako pitanja. To je kod nas, nažalost, upravo taj ulazak u Europsku uniju danas tumači kao alibi to sa različitih pozicija, kao, eto, vidite da smo pogriješili. Na taj način, zapravo, predstavljajući naše interne unutarnje slabosti nekakvim ulaskom u Europsku uniju. U Europskoj uniji smo za stolom. Ako nemamo mi stav o tome što želimo, pa neće nam Njemci rješavati ta pitanja. I mi i dobivamo određene potpore i dio smo jednog šireg kulturnog kruga kojemu smo težili povijesno. I ta povijesna prigoda da smo mi ušli i da smo ušli samostalno i da smo ušli nakon toliko mukotrpnog pregovaranja je velika zasluga. Da je hrvatski jezik jedan 24. službeni jezik unutar takve Europske unije, to možemo svi biti ponosni na to. Profesore, nisam namjeravao, dakle, čitav niz iz vaših knjiga, dakle, iz čitav niz vaših stajališta koji su mi uistinu interesanti bili, mislim, htio sam i sve pretočiti na ovaj način, dakle, u nekakav naš razgovor i na koji ste i sami sjajno reagirali. Međutim, jedno ću vašu misao baš zbog konteksta, dakle, položaja Hrvatske u suvremenim tim evropskim, svjetskim, globalnim turbulencijama i te izrazite potrage u političkom i svakodnevnom diskursu citirati, pa ću vam postaviti pitanje na temelju toga. Nedavno ste napisali ovako: zacijelo je povijesnim okolnostima uvjetovano temeljno obilježje prožetost i pripadnost hrvatske filozofije najraznolikijim kulturnim krugovima i otvornost prema drugačijem. Na mjestima dodira civilizacija, u blizini različnoga, napetosti suprotstavljanja zbivaju se plodotvorni susreti drugačijih svjetonazora. Osobito razumijevanje i otvorenost prema drugome i drugačijemu, prema stranom, prema nepoznatom, otkrivanju novoga. U mnogih hrvatskih filozofa otud izlazi na vidjelo nastojanje da se prevladaju granice, da se nadiđe razdvojenost, da se posreduje različitost u zajedničkome, da se teži univerzalnom duhovnom životu. Molit ću vas komentar, pogotovo s pozicije, da se upravo ovo što ste naveli kao prednost, kao blagoslov, u Hrvatskoj baš zbog uskih političkih, dakle, neumnih, neznanstvenih, nefilozofskih stajališta, tumači i kao opasnost. Je li Hrvatska zbog ovog u prednosti na poziciji u kojoj se u povijesnom kontekstu na geografskom, geostrateškom poziciji nalazi, ili je zapravo blagoslovljena zemlja baš zbog ovoga? Hrvatska ima jednu bremenitu baštinu,
duhovnu, povijesnu i tako dalje, ali ovo je nešto što joj je bilo, dakle, zadano povijesno. Ja sam primjer Hermana Dalmatina naveo, ali još bi jedan spomenuo, Jurija Križanića. Dakle, jedan Isusovac koji iz Rima odlazi u Moskvu i tamo se osjeća pozvanim uz mnoge zasluge kulturne koje im je dao, zasluge i za pismeno, zasluge i za politiku, isto tako i na približavanje, ujedinjanje različitih kršćanskih crkava. To je isto i Ruđer Bošković kada postaje 1760. član Kraljevskog društva u Londonu, između ostaloga u diplomatskoj misiji ispitivanja približavanja anglikanske crkve i katoličke crkve i tako dalje. Dakle, uvijek smo imali to mjesto na kojemu su naši intelektualni prvaci nastojali naći u toj različitosti ono što nas spaja, što nas povezuje i tako dalje. Tako da smatram da i danas je to jedna od pozitivnih stvari koje Hrvatska može ponuditi u Evropskoj uniji i u stvaranju jednog boljeg, perspektivnijeg društva i uređenja. I mislim da da su to naše duboke prednosti na koje trebamo biti ponosni, koje trebamo isto tako dostojno proučavati, a onda prenositi i vlastitim naraštajima. Smije li se pod tim različitostima, može li se pod njih usvrstavati potpune suprotnosti? Naime, zašto to pitam? I ovo dana i kroz cijelo razdoblje, dakle cijelog 20. stoljeća, pogotovo od rata, dakle hrvatsko-srpskog rata na području Republike Hrvatske, srpske agresije, dakle stalno se postavlja pitanje ti različiti interpretacija. Dolazimo u poziciju, dakle, da se ono što se predstavlja kao različitosti, s obzirom na nekakvo pravo na vlastiti stav, vlastitu istinu, vlastito mišljenje, mogu li istine biti, dakle, vlastite? Ne mogu. I dakle, s druge strane, mi imamo danas u Hrvatskoj jedan agresivan sudar koji se tolerira u hrvatskom političkom, javnom, pa i legalnom diskursu jednog agresivnog srpstva, političkog srpstva, dakle govorimo o toj kategoriji, i hrvatske težnje za emancipacijom i samostalnosti. To pitam zbog toga što nedavno sam čitao i pisao sam o tome, čitao sam govor Porfirija Perića pozvali su ga na jedan panel u isto Europskom parlamentu, gdje on kaže da su, nažalost, u njegovoj zemlji, dakle on govori o Hrvatskoj, oživjele ideologije koje su dovele do raspada bivše Jugoslavije. E sad, s jedne strane imamo ideologiju, ideju samostalnosti, vlastite emancipacije, dakle razvoja vlastitog identiteta koja je potpuno univerzalno dobra, prirodna, neupitna u cijelom svijetu, a s druge strane smo imali agresivnu imperialističku ideju. I s time je Hrvatska suočena cijelo 20. stoljeće. Ovo što ste kazali, različite istine ne mogu biti, jer to je relativizacija istine. Dakle, istina, zna se što je, ona je jedna, nju se može naročito promatrati iz različitih aspekata. Međutim, ne možete govoriti o pomirenju i o različitosti ako vas nešto poništava. Dakle, ako nešto nastoji vas razoriti, uništiti i tako dalje. Dakle, vi morate prvo imati potvrđen vlastitost da biste mogli, ali ja smatram i trebate i otvoriti se i prema drugome. I smatram da se tu može i ima prostora i treba nadilaziti kao što su i drugi nadilazili, ali naravno ne zanemarujući vlastito i ne zanemarujući istinu. Nije se ni danas došlo do pomirenja francusko-njemačkog, a vidimo i danas oni grade kao jedan od ključnih pokretača ove evropske zajedničke povijesti, odnosno ujedinjenja, bez toga da se zna što je bio nacizam, što je bio fašizam, tko je učinio neće ni jednom Njemcu pasti na pamet osporavati to što je prihvaćeno. Dakle, to su pretpostavke. Tako i mi
Naravno da moramo otvoreno pristupati, ali znaju se istine od kojih možemo polaziti i nema tu relativiranja. Ja smatram da se istine ne mogu i ne smiju relativirati. Ja se iskreno nadam da će to biti usput i evo završna poruka uz to, ako vi imate, jer predvidjeli smo bili čitav niz još pitanja, ali već smo sad vremena probili, dakle, granicu, jeste li umorni, imate li šta posebno ovako poručiti, naglasiti, što smo možda preskočili u ovome svom razgovoru, što mislite da bi bilo važno poručiti našim gledateljima. Da, ja bih još jednom samo zahvalio na ovako jednom otvorenom razgovoru i još jednom bi istaknuo potrebu u hrvatskom javnom prostoru otvaranja rasprave uključivanjem što više aktera. Ono što vi ovim pozivanjem, spomenuo bi kolegu Prosperova Novaka i cijeli niz ljudi koji još kanite pozvati, otvarate, dajete riječ i onima koji nema toliko u javnom prostoru. Ono što se, nažalost, u Hrvatskoj dogodilo, to je da kroz određene monopole mi imamo selekciju, ostalom i na taj način selekciju istine i prostor onda da se i krive informacije i krive poruke u društvu otvaraju. Mislim da trebamo za pravu demokraciju koju danas razvijamo, koja se ipak razvija u sve nedostatke i mane, trebamo i jak i otvoren dijalog u društvu, ali da biste imali pravi plodan dijalog, onda morate moći i naći načina da se i vlastita tradicija, vlastiti identitet potvrdi i da se ljudi koji su spremni i svjesni toga zastupati da dođu do riječi, da se ne svede na određene monopolne krugove. Možemo li reći, dakle, onaj tko ne zna cijeniti i poštovati sebe, ne može cijeniti ni poštovati drugoga. Tako je, ne može poštovati drugoga i ne može biti za pravu demokraciju u kojoj se traži iznošenje i različitih stavova. Profesore, hvala vam najljepša. Hvala vama još jednom na pozivu. Poštovani gledatelji, dođite na Velebit. Vidite i sami da je obzorje s Velebita iznimno hrvatsko, autentično, identitetsko. Vidimo se u narednom podcastu. Pa bit ću bio zadovoljstvo slušati. Hvala vam.